Imamo 3 klastera. Jedan je Srbija i Crna Gora. Govorimo uvijek o planinskom području, o ruralnom području. Znači to je jugozapadna Srbija, sjeverna Crna Gora. Zatim imamo šarsko područje koje je opet objedinjeno i kroz dio Makedonije, kroz dio Kosova, kroz dio Albanije. I imamo Ohrid Prespa isto gdje nastojimo povezati i Makedoniju i Albaniju. Zašto je to tako? Prije svega zato jer se turizam događa na jednom prostoru koji je prirodna cjelina, bez obzira na administrativne granice. Žive slični ljudi, bave se sličnim aktivnostima, priroda je jedinstvena. A drugo, ovo je na neki način i priprema za ono što slijedi, a to su predpristupni fondovi Europske unije. U fondovima kada ste već član Europske unije, kao što je Hrvatska, uvijek se takvi projekti razvijaju prekogranično. Znači, nijedan projekt se ne može kandidirati ako nisu barem 2 zemlje u njega uključene.